5. travnja imate mogućnost prijaviti se i za zajam za obrtna sredstva takozvani COVID-19 za one koji su izuzetno pogođeni ovom krizom. Specifičnosti ovog zajma su da je bitno niža kamatna stopa te je povećan iznos mogućih sredstava koje možete ostvariti. COVID-19 zajam za obrtna sredstva mogu koristiti mikro, mali i srednji poduzetnici. Iznos je povećan na 750.000 kuna, dakle 100.000 eura. Kamatna stopa je 0,25%. Mogućnost korištenja je do 6 mjeseci, prije je bilo 3 mjeseca. Poček je i dalje do 12 mjeseci, ukoliko je naravno rok otplate najmanje 2 godine. Rok otplate traje ukupno zajedno sa počekom čak do 5 godina, a instrumenti osiguranja su i dalje zaduženi za korisnika zajma. Ova potpora također je de minimis potpora zato jer sredstva dolaze iz europskih fondova i sredstva se mogu koristiti u 100% iznosu u obrtna sredstva. Cilj financijskog instrumenta je osigurati dodatnu likvidnost, znači mikro, malim i srednjim poduzećima, uz smanjenje kamatne stope i smanjenje razine potrebnih sredstava osiguranja. No, važno je reći da je krajnji korisnik dužan dokazati kako je koronavirus imao negativan utjecaj na njegovo poslovanje, da li je to u vidu pada prihoda, onda moramo dokazati da se radi o minimalnom padu od 20% u prvom kvartalu ili jednako predviđenog pada prihoda u narednim kvartalima 2020. godine. Način dokazivanja, otkazivanje ugovorenih poslova ili narudžbi, evenata, kongresa, edukacija itd. Ili nemogućnost ili su otežane isporuke naručenih i proizvedenih roba, nemogućnost ili otežane mogućnosti kupovine sirovina, repromaterijala, alata i strojeva i slične stvari. Ili neki drugi razlozi kojima vi možete dokazati da vas je ova kriza pogodila, odnosno narušila vaše tekuće poslovanje. Što smo već spomenuli, prihvatljivi prijavitelji su u ovom slučaju mikro, mala i srednja poduzeća. Na sljedećem slajdu objasnit ćemo tko su ti prijavitelji.